Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Nakon eutanazije gotovo 18.000 svinja zbog pojave afričke svinjske kuge, koja je uznemirila javnost i ponajprije pogodila Slavoniju, nadležno se ministarstvo osvrnulo na posljedice po poljoprivrednike, kojima će naknadama nastojati ublažiti nastalu financijsku štetu, ali i na problem nedostatka veterinara s kojim se Hrvatska posljednjih godina sve više suočava. Brojni poljoprivrednici i uzgajivači svinja u Hrvatskoj pretrpjeli su izravnu štetu zbog eutanazije zaraženih grla. Stoga nadležno ministarstvo provodi određene mjere naknade. Isplate su započele, koliko ja znam, u ponedjeljak ide treći krug. Oko 240 poljoprivrednika, 230 ili 240, oprostite ako sam pogriješila, je do sada dobilo isplatu za direktne štete. Isplate se rade na različite načine, ovisno o kategorijama. Ovom je prilikom ministrica usporila i sve navode da Hrvatska nije bila pripremljena na ovu ozbiljnu, brzo šireću bolest. Mi zadnja dva tjedna možemo reći prema krivuljama i podacima koje smo dobili iz veterinarskog sustava da imamo blagu stagnaciju, no valja biti jako oprezan. Naknade će se isplatiti svim posjednicima, a obzirom na činjenicu da neko vrijeme neće moći raditi, pripremaju se i drugi programi potpora koji će uskoro biti predstavljeni. Najprije idu direktne štete, zatim ide procjena indirektnih šteta, gubitka dijela prihoda. Mislim, imamo mi tu već nekoliko, imamo i jedan program koji je na odobravanju u komisiji koji se djelomično odnosi na tako što recimo za podupiranje odvoza na klanja, a u svrhu zdrave stoke, a u svrhu ograničene prerade. Još jedan problem u sustavu suočavanje je s nedostatkom veterinarske struke. Mi već nekoliko godina raspravljamo i sa Hrvatskom veterinarskom komorom o broju veterinara, činjenice da je jedan dio otišao inozemstvo, činjenice isto tako da jedan dio veterinara, odnosno studenata veterine, sve češće bira primjerice druge vrste prakse, a ne ovu takozvanu veliku praksu. To su promjene koje se događaju. Mi dobro surađujemo putem nekih mjera koje smo uveli prošle godine, recimo obavljanja veterinarskih pregleda pa izmjene nekih pravilnika i akata. Mislimo da smo djelomično ublažili tu činjenicu. Veterinara je iz godine u godinu sve manje, posebice u ruralnim mjestima, dok potreba za njihovim uslugama kontinuirano raste, što je vidljivo i na ovom posljednjem slučaju zaraze. Ovogodišnje 50. jubilarno izdanje sajma namještaja Ambijenta, koje se održava na Zagrebačkom velesajmu od 26. rujna do 1. listopada, ugostit će preko 90 izlagača iz 11 zemalja. A gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević najavio je kako će u sklopu te kultne zagrebačke manifestacije biti održane i brojne radionice te predavanja. Osim najave Ambijente, gradonačelnik je održao i redovnu tjednu konferenciju za medije. Drvna industrija spada u najjače industrijske sektore u Hrvatskoj, te stoga od ključne važnosti održavanje ovogodišnjeg međunarodnog sajma namještaja Ambijenta, koji slavi svoje 50. izdanje, a koje je uz to posvećen i promociji graditeljstva, arhitekture, uređenja interijera te eksterijera. Najavu jubilarnog izdanja Ambijente upriličio gradonačelnik Tomašević sa zamjenicima. Ambijenta je u ovih 50 godina sinonim za sajam namještaja, sinonim za tradiciju, sinonim za toplinu doma i sinonim za nove početke u novom okruženju. Do sada je iznjedrila mnoga poznata i renomirana imena tvrtki hrvatske i svjetske scene i radit će to i u buduće. To je njezin zadatak i njena misija. Ono što bi svakako rekao je da je Ambijenta ove godine nakon COVID-a osvježenje u svakom smislu i doista pozivam građane, ako su do sada dolazili na Ambijentu, da ovaj puta dođu jer će doista vidjeti neke nove stvari, neke nove koncepte. Ono što je posebnost u svakom slučaju da ima malo drugačiji pristup od dosadašnjih sajmova, a prije svega ga odlikuje sinergija više različitih, ali opet kompatibilnih tema iz srodnih područja, a to su arhitektura, unutarnje uređenje, hotelska oprema, dizajn, ali isto tako i suvremena umjetnost. Ovogodišnje izdanje sajma biti će obogaćeno popratnim sadržajem kao što su predavanja i izložbe, te po prvi puta i zabavno-kulturni program. Ono što bi svakako još naglasio da je to najvažniji poslovni događaj drvno-prerađivačke industrije i proizvodnje namještaja u Hrvatskoj, a nama je uloga grada Zagreba i politika naše gradske vlasti jest da što više potičemo i podržavamo posebice domaću proizvodnju.
I ono što bih evo, tu htio reći da je doista, kad gledamo drvnu industriju, prije svega da je ona jedna od najznačajnijih gospodarskih grana u Republici Hrvatskoj, sad nekakvih 2400 skoro poduzeća i 30.000 zaposlenih radnika. Gradonačelnik je najavio izdavanje zahtjeva za ocjenu ustavnosti Zakona o zdravstvenoj zaštiti, čime bi sve bolnice postale državne. Mi smo kao grad Zagreb uložili dosta u bolnicu Sveti Duh. Tamo su se, kad gledamo i financijske rezultate, desile brojne pozitivne promjene. Kad gledamo, znači, kapitalna ulaganja samo zadnje 3 godine, to je 40 milijuna eura. A isto tako postoji brojne financijske obaveze u budućnosti, gdje grad Zagreb je dužan plaćati oko 4 milijuna eura godišnje vezano za izgradnju dnevne bolnice unutar kliničke bolnice Sveti Duh, te isto tako garaže. I u tom smislu smatramo da je potpuno neopravdano da se napravi ovaj potez i zato ćemo predložiti skupštini da zahtjev za ocjenu ustavnosti ide ispred skupštine kako bi Ustavni sud u roku od 30 dana donio odluku da li je ovaj zakon u skladu sa Ustavom ili nije. A mi smatramo da nije. Kako bi se stalo na kraj nagrđivanju gradskih fasada i pročelja, najavljena je gradska odluka kojom će se financirati uklanjanje grafita. Objavili smo jučer javni poziv dakle, sugrađanima za podnošenje prijava za skidanje grafita. Grad Zagreb financirat će u 100% iznosu skidanje grafita sa uličnog pročelja i isto tako nanošenje antigrafitnog premaza. Plus toga, bit će moguće aplicirati i za postavljanje kamera za nadzor da se ne bi u buduće događali grafiti, i to u 80% iznosu za ulično pročelje i 60% iznosu za ostala pročelja. Na poziv se mogu javiti vlasnici građevina, predstavnici suvlasnika ili upravitelji zgrade. I u samom javnom pozivu, koji je objavljen na službenim stranicama grada Zagreba, može se provjeriti dokumentacija potrebna za prijavu. U svrhu reorganizacije stranačke infrastrukture, zagrebački SDP predstavio je novi smjer i nova lica stranke. U središnjici SDP-a javnosti su predstavljeni novi članovi, predsjednici novoosnovanih savjeta i nova predsjednica kluba zastupnika u Gradskoj skupštini. Ovim potezima stranka kreće prema revitalizaciji svog političkog djelovanja u metropoli. Ja sam siguran da imamo najjači tim što je zagrebački SDP imao u zadnjih 20 godina. To su sve ljudi koji imaju svoje profesionalne karijere, volonteri su, ovdje su da bi činili ovaj grad boljim i ljepšim mjestom za život svih građana. Gospođa Tanja Sokolić, nova je predsjednica kluba zastupnika SDP-a u Gradskoj skupštini. Istaknula je kako bi građani Zagreba, prema njezinom mišljenju, trebali imati bolje komunalne usluge, infrastrukturu i kvalitetniji život. Zagreb zaslužuje biti čist i uredan. Ovo što sad imamo, ne možemo s time biti zadovoljni. Stoga ćemo u svakom slučaju i u svakom koraku naglašavati to da ta ograničenja koja postoje u nekim procesima, u nekim podsustavima odlučivanja koje smo uočili, da budu otklonjena i da se brže i efikasnije upravlja ovim gradom. Dakle, ovaj način kako sad imamo upravljanje gradom jednostavno nije dobar. Predsjednica stručnog savjeta stranke za zdravstvo Sara Medved naglasila je kako će jedan od glavnih fokusa njihovog rada biti unaprjeđenje primarne zdravstvene zaštite i smanjenje pritiska na bolnički sustav. Prema standardima 80% svih zdravstvenih usluga i svih zdravstvenih potreba trebalo bi biti zadovoljeno na razini primarne zdravstvene zaštite. Upravo zato ćemo raditi i inzistirati na povećanju dostupnosti zdravstvenih usluga, na unapređenju postojećih zdravstvenih usluga, a time i na smanjenju pritiska na bolnice u gradu Zagrebu, kao i na jedan iznimno važan segment, a to je poboljšanja uvjeta svih zaposlenika u domovima zdravlja. Medijima se obratio i Petar Kriste, član stručnog savjeta za upravljanje imovinom grada Zagreba, te najavio skori prijedlog stranke za reorganizaciju gradske samouprave. Idemo s prijedlogom uspostave dvorazinske vlasti, gdje je ideja da imamo jasnu
raspodjelu nadležnosti između gradonačelnika, gradske skupštine i ovog niže razine vlasti. Isto tako, znači, cilj je maksimalno ukinuti nepotrebna vijećnička mjesta, stvoriti jednu efikasniju, djelotvorniju i jeftiniju vlast za građane grada Zagreba. Veliki su planovi SDP-a za Zagreb i njegove građane, ali od ideje do same provedbe dug je put. Dragovoljci i veterani Domovinskog rata iz cijele Hrvatske za vikend su se okupili u Kutini, koja je, zahvaljujući udruzi dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Sisačko-moslavačke županije, bila domaćin ovogodišnjeg državnog sportskog natjecanja dragovoljaca i veterana Domovinskog rata. Kutina je za vikend bila domaćin 27. državnog sportskog natjecanja dragovoljaca i veterana Domovinskog rata iz cijele Hrvatske. Domaćin igara je Sisačko-moslavačka županija. Igre se održavaju u gradu Kutini, jer jedine imamo sve adekvatne prostore za održavanje igara. Na igrama učestvuje oko 800 takmičara, znači naših hrvatskih branitelja iz cijele Republike Hrvatske. Nema jedino Ličko-senjske županije. Dragovoljci i veterani Domovinskog rata na ovogodišnjem državnom sportskom natjecanju mogli su se okušati u nekoj od 10 ponuđenih disciplina. Pikadu, streljaštvu, visećoj kuglani, kuglanju, kartanju, bočanju, ribiči i stolnom tenisu, šahu. Kako bi se reklo, za svakoga ponešto. Mi žene smo lijepo došle igrati pikado i pobjediti. Pripreme su bile baš onako dobre organizirane, jer često imamo natjecanja i tako da, eto, spremne su, spremne. Mi se natječemo u šahu. Zašto šah? Zato što je šah po meni jedna od najplemenitijih igara, jako je zdrava za razvoj moždanih ćelija. Uoči početka samog natjecanja održano je i svečano otvorenje 27. državnog sportskog natjecanja dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, kojemu je nazočio i sam ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Kako je samo lijepo bilo slušati predstavljanje svih vas i svih županija danas ovdje u Kutini. Kao što je to svake godine u drugom gradu, lijepo vidjeti u zajedništvu naše dragovoljce i veterane. Ovi sportski susreti imaju nekoliko važnih značaja, ali na prvo mjesto ću staviti ovo prijateljstvo i zajedništvo koje je vidljivo i danas ovdje u Kutini. Ministar Medved istaknuo je da je Kutina, ali i tamošnja sportska dvorana tijekom Domovinskog rata često bila mjesto prihvata hrvatskih branitelja iz cijele Hrvatske, te da se to pokazalo i sada u ovim mirnodopskim vremenima. Otvorenju natjecanja nazočio i predsjednik Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske, umirovljeni general pukovnik Slavko Barić. Ponovno kažemo da ovi susreti su iznad i politike, iznad svih mogućih manipulacija, jer mi smo branitelji koji stajemo i dalje na braniku Hrvatske države, ne oružjem, nego našom voljom, željom da nam lijepa naša bude i bolja i draža. Isto tako svima onima koji dolaze posle nas da znaju šta nasljeđuju, jer smo se borili za budućnost. Na otvorenju državnog sportskog natjecanja riječi potpore uputio je i gradonačelnik Kutine Zlatko Babić i predsjednik Skupštine Sisačko-moslavačke županije Mato Fofić. Najviše i od srca pozdravljam vas, branitelje, koji ste zaslužni da ovdje, da danas imamo ovu lijepu našu Hrvatsku, koji ste dali svoje zdravlje, branitelji koji su dali svoje živote. Evo, i ovo je prilika da ih se sjetimo. Branitelji i Sisačko-moslavačka županija su jedno tkivo, nerazdvojni. Dakle, većina, velika većina od vas je u Domovinskom ratu imala čast, zadovoljstvo i obavezu braniti i obraniti Hrvatsku državu i na dijelu Sisačko-moslavačke županije. Sami sudionici ovogodišnjeg natjecanja, kako smo već rekli, bilo ih je oko 800, izrazili su nadu da će se ovakvi susreti nastaviti održavati, jer im oni puno znače. Kako su rekli, to je mjesto gdje mogu vidjeti one s kojima su dijelili ratne dane i s kojima se mogu prisjećati tog vremena. Na prvi dan kalendarske jeseni 23. rujna održana je jubilana 10. utrka solanih automobila Soela 2023. Radi se o manifestaciji organizaciji Tehničke škole Sisak i Sisačko-moslavačke županije,
koja je već dugi niz godina vjetar u leđa brojnim projektima Tehničke škole Sisak. Ove godine na 10. sojeli je sudjelovalo 14 timova iz cijele Hrvatske. Natjecale su se tehničke i strukovne škole iz Rijeke, Grubišnog polja, Karlovca, Dubrovnika, Novske, Osijeka, Slavonskog Broda, Siska, Knina, Đurđevca i Gospića. Projekt koji provodi Tehnička škola Sisak već 10 godina, više od 10 godina. Znači, ovdje se danas okupilo 16 automobila iz 14 hrvatskih srednjih strukovnih škola, 10. jubilarna utrka ove godine se provodi u sklopu projekta uspostave regionalnog centra kompetentnosti Tehničke škole Sisak. Sisačko-moslovačka županija već 10 godina podupire utrku solarnih automobila. Želim čestitati Tehničkoj školi Sisak na 10 godina organizacije ove utrke. Sojela 10. godina postala je brend grada Siska, Sisačko-moslovačke županije i Tehničke škole Sisak. Na ovaj način promovira se i Tehnička škola Sisak, ali i Sisačko-moslovačka županija. Sve ono što naši učenici znaju napraviti, sve ono što naši učenici su radili tijekom godine dana, ovdje imate prilike danas vidjeti. U pripremi automobila za utrku sudjelovali su brojni učenici. Na oba dva auta smo radili cijelu školsku godinu, došli smo se utrkivati, prošle godine smo bili drugi, ove godine se nadamo prvom mjestu, naravno jer mi vozimo. Ja sam od učenika koji je radio ovaj auto, ima još jedan Mati Hegeduš koji je zapravo vozač, ja nisam pravi vozač, ja sam tu došao kao tehnička podrška. Malo auto, radili smo ga otprilike 3 mjeseca, kao što vidite poseban je po njegovoj dužini, 5,05 metara, dostiže brzinu od 70 km na sat, ali to u ovoj utrci neće biti potrebno. Auto smo radili otprilike, prošle godine u proljeće smo počeli raditi auto, konstrukciju smo napravili od školskih klupa, panele smo dobili iz donacije, kotači su od bicikla. Ovdje sudjelujemo po 7. put na natjecanju solarnih automobila. Ove godine smo došli sa automobilom koji imamo već 5 godina, međutim učenici ga svake godine rastavljaju do pojedinog dijela i ponovo sastavljaju. Instalacije stavljamo nove, bojamo ga i sastavljamo i pripremamo za utrku. U slobodnom stilu prvo mjesto na 10. sojeli osvojio je tim Tehničke škole Karlovac, dok je pobjednički tim jubilarne sojele 2023. u zadanom stilu tim Srednje strukovne škole Kralja Zvonimira Knin. Ovogodišnje prvo mjesto u kategoriji za dizajn osvojila je Tehnička škola Sisak. U Bjelovaru je održana promocija pjesme Spomen. Riječ je o svojevrsnoj zahvali poginulim pripadnicima specijalne jedinice policije Omege, koja je svoj ratni put prošla diljem Hrvatske. Ova pjesma posvećena je mladićima koji su dali svoj život za slobodu Hrvatske. Rečeno je na promociji pjesme Spomen, održanoj u prostorijama udruge specijalne policije Omege Bjelovar. Emocije nas jako, makar sam ga ja slušao i gledao već nekoliko puta kad se radilo i kako sam rekao, uvijek kad god slušamo pjesmu, uvijek nekak nešto u srcu osjetimo, sjetimo se tih naših 6 pripadnika koji su poginuli i jedno, nije onak ko bilo koja pjesma. To je ipak ono emotivna je pjesma i ne znam, uvijek onda se sjetimo njih i ono kako bi rekli, nekad i suza krene na oko. Puno sam pisao i pišem, ali ovo je bilo stvarno zahtjevno. Šta god počnete, ne valja vidite nakon 2 ili 3 dana jer to nije to. Šta osjećate, a ne iznalazite način da se izrazite i da to donesete. Ja sam dobio zadatak, koliko god je bio i počašćen sam takvom pozivom, ipak nisam htio, kako se kaže, spustiti ljestvicu na nekakvu nižu razinu i uspio sam sa nekakvim dignitetom pristupiti zadatku i mislim da kao glazbenik, a i kao čovjek mogu reći da sam došao do takvog kvalitetnog rješenja, ali su nam i izvođači i akteri bili važni, tako da je toj cijeloj priči
spoj svih elemenata dođe do nekakvog kvalitetnog rezultata. Promocija pjesme Spomen bila je prilika i za podsjetnik na priču o ruksaku Saše Rakijaša, poginulog člana Omegi. Nakon stradavanja na Velebitu, nakon zbrinjavanja ranjenika i evo Saša je poginuo, veći broj te opreme je ostao tamo koji smo mi ostali pokupili i spustili sa Velebita. Između ostalog, ja sam donesao taj ruksak Sašin, kasnije sam ga uzeo u bazi specijalne policije. Jedno vrijeme je bio kod mene, ono, razmišljao sam šta s njime, prebolno je bilo za obitelj u tom trenutku, taj ruksak je bio prebolan. I pitao me jedan instruktor streljaštva na Policijskoj akademiji da li imamo nekakav ruksak, ja sam taj ruksak njemu poklonio i cijelo vrijeme onako me kopkalo to, taj ruksak je Sašin, Roberto je odrastao, bio je cijelo vrijeme s nama, onda smo, evo ja i Mario, osmislili način da do njega dođemo, da taj instruktor Siniša Jasić, ja ga pozdravljam ovom prilikom i zahvaljujemo, da vrati taj ruksak, da on dođe u ruke, evo, Roberta i da ga sa ponosom nosi. Bilo je tu puno emocija jer stvarno od malih nogu su ti dečki specijalne, svugdje su me vodili sa sobom po svim obljetnicama, svake godine 4.8. kad je obljetnica, kad je moj stric poginuo, uvijek idemo na Velebit, tamo ostanemo po par dana. Inače, zbog izuzetnog zalaganja tijekom Domovinskog rata, brojni pripadnici specijalne policije Omege Bjelovar odlikovani su spomenicom Domovinskog rata te brojnim drugim odlikovanjima. Slijedi pregled kratkih vijesti. Na gradskoj tržnici Sisak obilježen je Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Centar za žena dela organizirao je javnu akciju na tržnici gdje su građane upoznali o postupanju u slučaju nasilja u obitelji. Akciju su podržali gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček i njezin zamjenik Marko Krička. Nažalost, živimo u državi u kojoj se država sustavno ne brine o žrtvama obiteljskog nasilja, već je teret toga isključivo na civilnom društvu, na udrugama poput naše Adele, koja je, drago mi je, zahvaljujući našem angažmanu, riješila svoj najvažniji dugogodišnji problem, a to je sigurne kuće koje će imati adekvatne i dovoljno velike kapacitete, budući su nažalost bili prošle godine u situaciji da su morali veliki broj žena i djece odbiti jer nisu imali smještenih kapaciteta za njih. Centar za žene Adela nakon višegodišnjeg traženja od države ove godine je dobio novu sigurnu kuću s puno većim smještenim kapacitetom i boljim uvjetima za boravak korisnika, na čemu smo neizmjerno zahvalni našoj gradonačelnici Kristini Ikić-Baniček i gradu Sisku. Trenutno dogovaramo neophodne unutarnje radove, uređenje našeg novog prostora sa Sisačko-moslavačkom županijom, kako bismo se uspjeli preseliti u novi prostor do određenog roka. Grad Sisak uložio je pola milijuna eura u sigurnu kuću, a uložit će još barem 200.000 za građevinske radove. Gradsko vijeće Novske donijelo je odluku o ovogodišnjim dobitnicima javnih priznanja tog grada. Prema njoj, dobitnik najvišeg javnog priznanja Novske, plakete grada Novske, je Ministarstvo kulture i medija zbog višegodišnje financijske podrške projektu rekonstrukcije i dogradnje hotela Knop. Pisano priznanje grada Novske dodijelit će se obrtnici Mariji Koran, medicinskoj sestri Serafini Pavičić te sportašu Viktoru Barešiću. Zahvalnicu grada Novske primit će trgovačko društvo Posavski hrast iz Kozarica. Javna priznanja grada Novske dobitnicima će se uručiti na svečanoj sjednici gradskog vijeća uz dan grada Novske, koji građani tog zapadnoslavonskog grada obilježavaju na Lukovo 18. listopada. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri.